Adris Grupa jedna je od vodećih hrvatskih i regionalnih kompanija. Lider je po kriterijima profitabilnosti, kompetitivnosti i inovativnosti. Jasna, prepoznatljiva i motivirajuća poslovna strategija, biti prvi, bolji i drugačiji uz zagovaranje društveno odgovornog poslovanja ključ je uspjeha i temelj budućeg razvoja Adris Grupe. Budućnost je okrenuta razvoju, ulaganjima, inovacijama i stvaranju novih vrijednosti te poticanju pozitivnih gospodarskih trendova. Okosnicu poslovanja Adris Grupe čine 3 strateške poslovne jedinice koje su povezane s hrvatskim načinom života i predstavljaju dio hrvatske tradicije. Turistička, kojom upravlja Maistra, prehrambena, kojom upravlja Cromaris i osiguravajuća na čelu s Croatia osiguranjem. Croatia osiguranje najstarije je i najveće osiguravajuće društvo u Hrvatskoj. Više od 130 godina s poštovanjem čuva ono što hrvatski čovjek stvara, te je tako postalo sinonim za sigurnost i odgovornost. Prepoznavši njegovu vrijednost i važnost za hrvatsko društvo, početkom 2014. godine Adris kupuje Croatia osiguranje, te time još jedanput dokazuje da vjeruje u potencijal domaćih tvrtki. Kao član Adris Grupe, Croatia osiguranje želi postati regionalni lider u industriji osiguranja. Maistra kontinuirano ulaže u hrvatski turizam. Do 2017. godine uložit će više od 4 milijarde kuna, i to uglavnom u hotele najviše kategorije, koji gostima nude vrhunsku uslugu i prepoznatljivu turističku ponudu. To je formula za nezaboravno iskustvo luksuznog odmora, te uživanje u iznimnim prirodnim ljepotama i bogatstvima kulturno-povijesne baštine Istre i Hrvatske. Brojnim inovacijama i kontinuiranim ulaganjima usmjerenima na razvoj održive marikulture, Cromaris se uvrstio među tehnološki najnaprednije tvrtke u sektoru uzgoja i prerade ribe i školjkaša. Vrijedi istaknuti da je Cromaris među rijetkim tvrtkama u svijetu uspio uzgojiti zubaca, jednu od gastronomski najcjenjenijih ribljih vrsta. Do 2015. godine Adris je u proizvodnju vrhunske bijele ribe uložio više od 560 milijuna kuna, a investicijski se ciklus nastavlja i dalje. Zahvaljujući tome, Cromaris se danas ubraja među 8 najvećih proizvođača orada i brancina u Europi. Pozitivne brojke stalni su pratitelj Adrisova poslovanja. Posljednjih 15 godina poslovanje Adris Grupe obilježio je snažan rast svih ključnih pokazatelja. Prihod grupe u tom je razdoblju narastao za više od 5 puta, dobit za 10 puta, a kapital za gotovo 20 puta. Tržišna vrijednost dionica Adris Grupe povećala se za više od 100 puta. Biti aktivan i odgovoran dio zajednice u kojoj posluje jedna je od osnovnih vrijednosti Adris Grupe. Adris ulaže u znanje, čuva prirodno nasljeđe i brine o očuvanju kulturnog identiteta i izvornosti. Kroz zakladu Adris, najveću korporativnu zakladu u ovom dijelu Europe, podupire projekte koji potiču inovativnost, kreativnost, razvoj znanosti, očuvanje hrvatske prirodne i kulturne baštine, te potiče dobrotu i solidarnost u hrvatskom društvu. Galerija Adris pak od svojeg otvaranja 2001. godine predstavlja djela najvećih hrvatskih umjetnika i postaje nezaobilazna adresa i stjecište likovne ljepote. Svoju potporu znanju i izvrsnosti Adris je potvrdio i pokretanjem jedinstvenog programa pripravništva i zapošljavanja mladih, visoko obrazovanih ljudi pod nazivom Budućnost u Adrisu. Adris Grupa tako odgovara na izazove niske zaposlenosti mladih, visoko obrazovanih ljudi i problema odljeva mozgova, te niske konkurentnosti hrvatskog gospodarstva, čime pridonosi stvaranju nove vizije budućnosti. Vrijednostima koje njeguje u svojoj zaposleničkoj i upravljačkoj strukturi, privrženošću svojih zaposlenika, tradicijom i bogatim iskustvom hrvatskog življenja, Adris Grupa svakoga dana iznova dokazuje da je uspjeh u Hrvatskoj moguć. Potvrđuje se kao kompanija vođena idejama, dobar poslodavac i poslovni partner spreman za nove izazove. Adris.